gradonačelnik. Reci kako se zoveš. Patricija. Patricija, bravo. Bravo. Poštovanje. Dobar dan, gradonačelniče. Najbolji kandidat. Gradonačelnik Bulerej Sebastić. Drago mi je, poštovanje. Gabriel. Gabriel. Bravo. Konstruktor. Ja sam autor, Josip Milošković, evo moja biografija, ko će vam pokazati što sam. Hvala i sretno. Može, hvala i sretno. Hvala, gospođo. Sve dobro. Odvjetnik prema izvršnoj vlasti da idemo sa onim prioritetima napaćene Hrvatske, opustošene, tajkunizirane i dijelova Hrvatske koji su neravnopravno zapostavljeni i nedovoljno razvijeni. Hoće se pomoć nas spasiti. Nego, prijatelju. Kako vam rekao, ti ćeš pobijediti. U izborima. Evo, zastupati hrvatski narod. Evo, to je to. Hvala vam puno. Puno hvala kolegama.